U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, danas palimo treću adventsku svijeću, svijeću radosti.
Njezina ružičasta boja govori nam da se približava tvoj dolazak, da si blizu, da je svjetlo jače od tame. U evanđelju 3. nedjelje do Šašća slušamo kako Ivan Krstitelj iz tamnice pita: jesi li ti onaj koji ima doći? A ti, Gospodine, odgovaraš djelima, slijepi progledaju, hromi hode, siromasima se navješta radosna vijest. Gospodine, i mi ti danas dolazimo s pitanjima, s neizvjesnostima, s trenutnim brigama i umorom, ali ova svijeća nas uči da radost nije osjećaj koji dolazi izvana, nego dar koji se rađa kad te primamo u srce. Dogori ovo treće svjetlo, molimo te, prirodi našu radost, onu tihu, duboku, koja ne nestaje kad dođe teškoće. Pomozi nam da pronađemo radost u malim koracima, u neprimjetnim trenucima dobrote, u osmijesima, u susretima koji nas vraćaju tebi. Oslobodi nas tuge koja guši, nemira koji nas raspršuje i vrati nam jednostavno povjerenje da vodiš naše životne putove. Daj da budemo nositelji radosti u svojoj obitelji, među prijatelje, u svako mjesto gdje dođemo. Radosti koja je blaga i tiha, ali moćna, jer dolazi od tebe. Gospodine, nauči nas radovati se s tobom. Uči naša srca radosnim poput ove svijeće. Molimo gradonačelnika da upali treće svijeće. Može pjesma. Pozivam doista sve vas da budete sretni, da budete radosni, da budete nasmijani. Ne želim vas vidjeti tužne
kad me sretnete negdje, zvanite malo na slike. Jer je važno da imamo taj osmijeh na licu, to je pred dobra stvar, sve plemenita je, jednim osmijehom možemo jako puno. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Evo, još jednom čestitam. Vešće, nije lako svirati ovo, znači, imaju iskustva, onda dobro.